poštovani gledatelji, dobar vam dan. 18 je sati, a vi pratite središnje vijesti za jedan televizije. Evo što danas izdvajamo. Daruvar i dalje zavijen u crno. Ubojica prijavljen za 11 kaznenih djela. Predsjednik odlikovao zlatne vaterpoliste oči odlaska na olimpijske igre. Vodoopskrba i odvodnja uskoro preuzima pročistač u Resniku. Pitanje je samo koliko ćemo to platiti. Daruvar je i dalje zavijen u crno. Šestero ljudi izgubilo je život, a isto toliko ih je ranjeno u mahnitom pohodu ubojice bivšeg vojnog policajca protiv kojega je podignuto čak 11 kaznenih prijava. I dan nakon nezapamćene tragedije u Daruvaru šok i nevjerica. Pred kamere je stao i prvi čovjek grada koji je posjetio stradale korisnike i djelatnike u Pakračkoj bolnici. Momentalno ih je tamo četvero, oni su stabilno, tako da evo, pruža im se sva moguća zdravstvena skrb i za sad je to pod kontrolom. Šta kažu? Pa onima kojima smo mogli pričat, još uvijek je šok. Šok, nevjerica da je to uopće moguće, kao i nama svima u Daruvaru, da bi se tako nešto moglo dogoditi u Hrvatskoj, posebno kod nas u Daruvaru koji je miran i siguran grad. Jesu li uopće svjesni da je šestero ljudi ubijeno? Pa kolega djelatnik koji je tamo bio, on je, ali ovi drugi nisu. A ističe Leniček, svjestan monstruoznosti ovog zločina, tek dan nakon počinje biti svjestan i on sam. Dan žalosti proglašen je za srijedu. Dan žalosti proglasili smo sutra, dodamo počasti, pijeteti, zahvalnosti i suosjećanje sa obiteljima poginulih i na taj način ćemo kao grad obilježiti. U razgovoru sa sugrađanima mislim da smo, evo, što jučer bio šok, danas je nevjerica da se tako nešto može dogoditi u našem gradu, ali bez obzira na sve izaćemo jači zajedno i mogu reći da će Daruvar i dalje biti miran i da je dalje siguran grad. Ovo je nažalost jedan izolirani stravični zločin. Okrutnošću ovog zločina šokiran je predsjednik Milanović. To je nažalost perverzni novitet, da je to kuća starih ljudi, nemoćnih ljudi. Upitan je li se pokolj mogao spriječiti, Milanović oprezno odgovara. Ne bih ni u koga upirao prstom, jer treba vidjeti sve relevantne činjenice. Ali isto tako u jednoj maloj sredini kao što je Daruvar, dakle grad od 10-15-20 tisuća ljudi, sve se zna. Dakle, svaki detalj se zna. Čovjek je bio ilegalno naoružan i to je dosta ljudi tamo znalo. Trebalo mu je uzeti oružje. Ovo pokazuje koliko je bitna ne samo regulacija, nego provedba zakona o kontroli naoružanja. Koju bi on itekako postrožio, pa je i ovom prilikom prozvao predsjednika vlade. Ministar Piletić je spomenuo nekakve daljne mogućnosti kontrole, odnosno veće zaštite osoba. Ma ne, zanima me šta misli Plenković i šta će napraviti po tom pitanju, one Piletić. A po pitanju daruvarskog ubojice, svog bivšeg kolege, policija je poduzela nove korake. Podnesena je kaznena prijava Županijskom državnom odvjetništvu u Bjelovaru, te je predan pritvorskom nadzorniku policijske uprave Bjelovarsko-Bilogorske. Na teret mu se stavlja čak 11 kaznenih djela, među kojima su femicid, 4 teška ubojstva i 1 ubojstvo. Za nekoliko dana završava, ili bolje rečeno počinje, trakavica zvana pročistač otpadnih voda. Naime, za koji dan ističe rok od 6 mjeseci otkako je Gradska skupština na prijedlog gradonačelnika Tomaševića pokrenula prijevremeno raskidanje ugovora sa njemačkim koncesionarom. Upravljanje pročistačem tako prelazi u ruke Vodoopskrbe i odvodnje. No, vidjet ćemo hoće li se Njemci predati bez borbe. Dakle, hoćemo li morati i na arbitražu i koliko će nas sve to koštati? Dakle, bliži nam se dan D za pročistač otpadnih voda u Resniku. Vidjet ćemo uskoro hoće li njemački koncesionar otići mirno ili će se ići u arbitražu, odnosno koliko će nas prijevremeni raskid koncesije koštati. Tomašević vjeruje da će to biti manje nego ostanak u koncesiji do kraja 2028. No, procjena je da bi grad Zagreb za prijevremeni izlazak iz koncesije mogao platiti između, pazite sada, 30 i 460 milijuna eura. I dalje vodimo, ajmo reći, pregovore sa koncesionarom oko toga. Ukoliko se uspijemo dogovoriti, onda ćemo ići sa prijedlogom cifre za raskid na gradsku skupštinu. Ukoliko ne uspijemo se dogovoriti, evo kažem, konačna odluka je na skupštini, ne na meni, onda ćemo ići na arbitražu i onda će arbitraž odlučiti koliko će taj trošak raskida biti. Ali u svakom slučaju kažem, a mi smo spremni, ajmo reći, na sve scenarije,
Čak, kažem, očekujemo da će to biti niže nego što bi bilo trošak da ostanemo do kraja u koncesijskom ugovoru. Međutim, s obzirom na ova druga dva razloga od 90 milijuna eura investicije koje možemo financirati iz EU fondova i s obzirom na centar za gospodarenje otpadom koji ne postoji druga lokacija u prostornom planu i to je jedini način da se zatvori Jakuševec do 28. godine, mi smo smatrali da je to itekako opravdano napraviti. I to je nešto, mislim, mnoge političke opcije su najavljivale da je taj ugovor, ne znam, štetan, da će ga raskinuti, do sada nikog nije za to imao hrabrosti. A dok se još uvijek, dakle, ne zna koliko ćemo sve to platiti, odnosno tek slijede pregovori oko toga, po pitanju preuzimanja posla, upravljanja postrojenjem, problema čini se nema. Cijelo vrijeme smo u komunikaciji sa tvrtkama koje su do sad bili koncesionari, oko prelaska radnika u VIO, oko popisivanja evidencije imovine, oko javnih nabava koje je potrebno napraviti za različite usluge kako bi se nastavilo normalno funkcioniranje pročistača nakon što on prešao u gradski posjed. Na zanimljivo, pročistačem će upravljati vodoopskrba i odvodnja, no djelatnici te gradske tvrtke koje će raditi u postrojenju neće imati baš iste plaće kao kolege koji obavljaju druge poslove u istoj tvrtki. Rekao sam, velika većina, preko 90% ljudi će ostati. I taj transfer je dogovoren, sporazum o prijenosu će se potpisati uskoro ovih dana i to je to. Znači sve ide... Biće im plaće kao i do sada. Biće im plaće kao i do sada jer je bitno da gradsko poduzeće ima kvalificirane radnike koji su do sada radili na pročistaču kako bi pročistač i dalje normalno funkcionirao kao što je funkcionirao do sada. Pojašnjava još jednom na kraju zašto se išlo u prijevremeno raskidanje koncesijskog ugovora. Jedan razlog što smatramo da bi ostajanje u tom ugovoru do kraja 28. godine zapravo bilo financijski skuplje nego raskinuti taj koncesijski ugovor sada i platiti penale. To je jedan razlog. Drugi razlog je što za investiciju za projekt Zagreb je nužno ići u treći stupanj pročišćavanja otpadnih voda, a to se može financirati iz EU fondova, investicija je preko 90 milijuna eura, samo ako se može to financirati iz EU fondova, ako nije privatnik taj koji upravlja pročistačem kada je taj treći stupanj gotov. I treća situacija je vezana uz zemljište koje je pod koncesijom, a ovo vlasništvo je grada Zagreba, a koncesionar, ako što znate, su dvije veće međunarodne tvrtke. Na tom zemljištu planiramo centar za gospodarenje otpadom. Ukratko, Tomašević je optimističan i po pitanju izlaska iz koncesije i po pitanju cijene tog izlaska, a podsjetimo i po pitanju brzine izgradnje centra za gospodarenje otpadom. Planira ga naime izgraditi kroz 4 godine. Popriličnu buru u zagrebačkoj javnosti podigla je najava gradonačelnika Tomaševića kako se već od rujna u Zagrebu uvodi takozvano blokovsko parkiranje. Da podsjetimo, to znači da će po novome netko tko ima pravo na povlaštenu parkirnu kartu s njome moći parkirati isključivo u svom bloku, odnosno u svojoj ili okolnim ulicama. Za svako parkiranje dalje od toga morat će platiti parkiranje kao i svi drugi. Gradonačelnik tvrdi, tako se u zagrebački promet u mirovanju uvodi reda, te se ljudima oslobađaju parkirna mjesta ispred njihovih zgrada. Kritičari pa govore kako će kaos i dalje biti prisutan, kao i nedostatak mjesta za parkiranje, ali će se blagajna zato bolje puniti. Kako bilo, Tomašević od ideje od koje je Bandić odustao tamo još negdje 2013. godine, ne misle odustati. Javno savjetovanje je u tijeku. Očekujemo dosta komentara je već došlo. Svaki komentar ćemo pozorno pregledati, znači ništa tu nije uklesano u kamenu. Isto tako dobit ćemo sigurno puno komentara i od mjesnih odbora i gradske četvrti, oni su na posebice bitni. Tako da ćemo gledati kako da ta odluka bude najbolje, jer mislim da se svi slažemo da je trenutno stanje neodrživo. Bojite li se da ćete zbog ove odluke izgubiti izbore? Ne. Nadovezao bi se na kolegice ovo sa parkiranjem po blokovima. Dakle, u HSLS-a su to komentirali, kažu da bi se prema sadašnjem modelu, dakle nekakvoj prvoj zoni, možda s tom kartom povlašteno parkirati gdje hoće, u ovom modelu više ne bi moglo. A zašto i dalje ostaje zone? Dakle, neko će plaćati skuplju povlaštenu kartu, s njom više neće nigdje parkirati kao neko iz recimo treće zone, a taj plaća manje.
Pa dobro, mislim, razumijem i tu logiku i takve isto komentare ćemo ono razmotriti, takve prijedloge, ajmo to tako reći. Naravno, argument može biti da nije ne košta jednako parkirno mjesto u prvoj zoni i u trećoj zoni, jel tako? Niti iz perspektive prihoda koje neće imati Zagreb parking, niti iz perspektive da kupite sada zemljište i na njemu napravite parking, jel bi koštalo isto tako zemljište u prvoj zoni i u trećoj zoni, očito da ne. Niti košta isto nekretnine, naravno, niti vrijednost nekretnina isto u prvoj i trećoj zoni. Gradonačelnik Tomislav Tomašević i njegov zamjenik Luka Korlajt predstavili su danas i niz značajnih investicija koje trenutno transformiraju naš grad, pretvarajući ga u jedno veliko gradilište. Prema Tomaševiću, Zagreb nikada nije imao ovoliko intenzivan investicijski period s više od 100 aktivnih gradilišta. Evo detalja. Grad Zagreb se trenutno može opisati kao jedno veliko gradilište s preko 100 aktivnih projekata, kaže gradonačelnik Tomašević. Nikada do sada nije bilo toliko građevinskih radova tijekom ljeta u Zagrebu, da nikada nije bilo toliko kapitalnih investicija, da nikada nije bilo toliko investicija u komunalnu infrastrukturu, u plinovode, vodovode, ceste koje ćete vidjeti i sada u nekom trenutku. Znači, mislim da sad trenutno preko 100 gradilišta kojima je grad investitor u tijeku u gradu Zagrebu. Znači, tako da bi volio vidjeti kada je bilo zapravo veći broj gradilišta otvoren u jednom trenutku u Zagrebu do sada. Detalje o projektima obnove i kapitalnim investicijama koje su u tijeku predstavio je njegov zamjenik Luka Korlajt. Imamo 208 projekata obnove od potresa u gradu Zagrebu, kad govorimo o zgradama u gradskom portfelju, dakle to su škole, vrtići, bolnice, muzeji, zgrade gradske uprave, zgrade infrastrukture itd. Ukupno 208 projekata, od kojih je završeno 178. 187, točno, krivo sam, da, 187. Preostalo je, dakle, 30 najkompliciranijih, a ovo je 10 koji su trenutno u tijeku. Dakle, evo, razni žanrovi, od razne vrste, dakle, od škola preko zdravstvenih ustanova koje sada se, da tako kažem, zalaufavaju. Pri kraju su radovi i na kulturnom dobru poput Gornjogradske gimnazije, koja mora zadržati svoj povijesni izgled. Grad trenutno provodi i 16 kapitalnih investicija, uključujući adaptacije škola, vrtića, paromlina i doma sportova, kao i socijalne infrastrukture poput malog doma. Dječji vrtić u Sesvetskom Kraljevcu, najveći vrtić u Zagrebu, sa 14 odgojno-obrazovnih skupina i 200 djece, je pri samom završetku i uskoro ćemo ga otvoriti. Isto tako, u poodmakloj fazi je i dječji vrtić Žitnjak, sa ova 4 zarotirana fragmenta jasličke, odnosno vrtičke jedinice koje obujmljuju ovaj atri. U blizini je i škola, osnovna škola Jakuševec, koja je također u završnoj fazi. Radovi se odvijaju i na rekonstrukciji tramvajske i prometne infrastrukture s 30 aktivnih projekata. Značajni su i radovi na sanaciji klizišta na ulici Pantovčak i uklanjanju 14 hala na Gredelju. Kad se to sve superponira, dobijemo, kao što je rečeno, više od 100 paralelnih radova vrijednih više stotina milijuna eura diljem grada. I evo, mislim da uz sve ovo što je bilo rečeno prošli tjedan, zaista grad je jedno veliko gradilište i na svakom koraku možete vidjeti taj ogromni investicijski zamah koji je nastupio. Nesumljivo, zagrebačka vizura svakodnevno se mijenja. No, ostaje za vidjeti hoće li svi ovi planovi biti realizirani na vrijeme i unutar predviđenog budžeta i kako će na koncu ovi projekti unaprijediti kvalitetu života u našem gradu. 3 dana dijele nas od početka sportskog spektakla godine, olimpijskih igara u Parizu. Među favoritima za medalju svakako su i naši vaterpolisti, koji su ove godine već osvojili evropsko srebro i svjetsko zlato. Uoči puta u francusku prijestolnicu odlikovanja im je uručio predsjednik Milanović.
Ako 2024. godinu nazivamo super izbornom u političkom smislu, u vaterpolskom smislu ona je super natjecateljska. Europsko prvenstvo u Zagrebu i Dubrovniku, potom svjetsko u Dohi, te sada i olimpijske igre u Parizu. Za zlato u Dohi barakude su odlikovane od strane predsjednika Republike, koji se ukratko osvrnuo na olimpijske igre 2012. godine. Kada sam prvi puta imao tu sreću i čast da budem prisutan na finalnoj utakmici vaterpolskog turnira u kojoj je Hrvatska savladala Italiju u Londonu i osvojila zlatnu medalju. To je do sada, koliko pamtim, bio jedini moj odlazak na olimpijske igre i jedino suočenje sa triumfom neke hrvatske vrste u nekom sportu na olimpijskim igrama. Zahvalni na odlikovanjima su u Hrvatskom vaterpolskom savezu, čiji se predsjednik prisjetio prvenstva u Dohi. To natjecanje je iza nas. No uvijek se lijepo prisjetiti toga trenutka kad su nas stvarno ovi mladići, izbornik sa svojim stožerom toliko obradovali i odradili taj jedan stvarno fantastičan posao protiv izuzetno jakih protivnika. Naši mladići su i svi oni su pokazali u tom momentu istinski cijelom svijetu kako se bori za svoju zemlju, kako se predstavlja svoju zemlju, ali pokazali su prije svoga jednu poštenost i prema sebi i prema sportu kojim se bave i ono što ih daleko najviše krase i radi čega i žanje ovog uspjeha je to jedno zajedništvo, jedan momčanski rad. Koji bi nas mogao dovesti i do olimpijskog odličja, no predsjednik Milanović kazao je kako neće reći da ima očekivanja jer je tvrdi to ukleto. Znam i osjećam koliko je energije, bola, truda, neću reći krvi, nadanja, očekivanja uloženo u to čime se bavite i nemamo pravo od vas bilo kakva specijalna očekivanja isticati. Biće što bude. Ono što sam siguran je da ćete se boriti onako kao što se borite uvijek. Barakude sutra putuju u Pariz, a prva utakmica na igrama očekuje ih u nedjelju. Protivnik je Crna Gora, a u skupini A još su Italija, Grčka, Rumunjska i SAD. To je potpunosti novo natjecanje. Starta se od nule, ali taj jedan karakter što su oni izgradili zadnje dvije godine, ali kroz ovo svjetsko prvenstvo će sigurno utjecati na njihovu izvedbu u Parizu. Mi svi vjerujemo da će oni više nego ikad pokazati svoje vrline na ovom novom natjecanju i kad se to desi, bez obzira šta mi željeli, šta budu željeli i protivnici, ja sam uvjeren da bez obzira o kojoj se reprezentaciji radi, bit će vrlo teško protiv njih izvojevati pobjedu. Tako da, nadam se da ćemo se opet veseliti na kraju ljeta. I poruka za kraj. Uspjesi se zaboravljaju, a u tom nemilom srdnom žrdnju traži se više, više, više i više i nemojte pokleknuti pod tim pritiskom. Budete ono što ste bili do sada, ponosni, jaki, ne preponosni, jer biti preponosan, to postoje neka vrsta oholosti i na kraju nikad ne ispadne dobro. Budite ono kao što ste bili do sada i kako ste radili. Ponosni smo na vas i očekujemo da nas dostojno, borbeno predstavljate na olimpijskim igrama i uvjeren sam da tada niti uspjeh neće izostati. DVD-ovci iz Zagrebačke županije u četvrtak u Italiji brane boje svoga kraja na međunarodnom natjecanju vatrogasne mladeži. Općina Dubrava pak bacila se u rješavanje stambenog pitanja mladih sa svog područja. Više o ovim temama kao i još neke u nastavku vijesti. Vijećnici općinskog vijeća općine Dubrava jednoglasno su podržali program mjera za poticanje rješavanja stambenog pitanja mladih na području Dubrave. Mjere se u protekle tri godine pokazale kao pun pogodak, te je na istu apliciralo 45 mladih obitelji, koje su ostvarile određenu financijsku potporu. Kao i proteklih godina, mladi mogu aplicirati na jednu od dvije mjere – potpora pri kupnji građevinskog zemljišta, stambenog objekta ili gradnje kuće radi rješavanja vlastitog stambenog pitanja, pri čemu maksimalna potpora iznosi 2000 eura. Druga mjera je potpora za poboljšanje kvalitete stanovanja ulaganjem u rekonstrukciju obiteljskih kuća ili stanova, kojima se osigurava novi ili poboljšava postojeći stambeni prostor. Maksimalna potpora za ovu mjeru je 1500 eura.
Kako je istaknuo načelnik Tomislav Okroša, ukupna osigurana svota sredstava u općinskom proračunu za ovaj program je 30.000 eura. DVD, Ribnica i Ostrna sretno stigli su u Italiju. U četvrtak brane boje Zagrebačke županije. Tijekom ponedjeljka ekipe su odradile i trening na terenu na kojem će se održati natjecanje. Natjecateljska odjeljenja dobrovoljnih vatrogasnih društva Ribnica i Ostrna sretno su stigli u Italiju, gdje će nastupati na 24. međunarodnom natjecanju vatrogasne mladeži, koje je sinoć i službeno otvoreno. Želimo puno uspjeha ekipama koje će u četvrtak braniti hrvatske boje i boje Zagrebačke županije, poručili su iz vatrogasne zajednice Zagrebačke županije. Počela je cjelovita obnova zgrade muzeja Ivanić Grada. Predviđeno trajanje radova je 9 mjeseci, a sredstva za obnovu osigurala je Zagrebačka županija. Očuvanje povijesnog nasljeđa ključna je komponenta kulturnog identiteta i kolektivne memorije zajednice. Muzeji kao ustanove imaju nezamjenjivu ulogu u edukaciji, očuvanju i promociji kulturne baštine. Oni ne samo da čuvaju artefakte i dokumente prošlosti, već služe i kao mjesto susreta i učenja za sve generacije. Cjelovita obnova zgrade muzeja Ivanić Grada podrazumijeva temeljitu rekonstrukciju, građevinske konstrukcije, izvođenje potrebnih pripremnih građevinskih, završno-obrtničkih i instalaterskih radova, te svih drugih zahvata koje će zgrade dovesti u stanje potpune građevinske upotrebljivosti, sukladno važećim propisima, normama i pravilima struke. Obnova obuhvaća i povratak nekonstruiranih elemenata i cjelovitu rekonstrukciju konstrukcijske zgrade. I ove godine grad Zagreb šalje djecu slabijeg imovinskog stanja na more, kao i osobe s invaliditetom te djecu s poteškoćama u razvoju. Djeca odlaze u Novi Vinodolski, Veli Lošinj i u Crikvenicu. Radi se prije svega o 315 osoba s invaliditetom i djece sa teškoćama u razvoju koji ljetuju u Novom Vinodolskom u suradnji sa Gradskim društvom Crvenog križa Zagreb i to sve u terminima od srpnja do rujna. Osim toga, više od 300 djece čije su obitelji u sustavu socijalne skrbi, dakle oni koji žive u najtežim socioekonomskim uvjetima, bilo da su korisnici podrške i pomoći grada Zagreba, Zavoda za socijalni rad. Neke smo identificirali u suradnji sa Gradskim uredom za obrazovanje, odnosno sa vrtićima, tako da zaista onoj djeci koja nemaju prilike ići na ljetovanje, grad Zagreb to omogući. Zanimljivo, među njima su i neka djeca iz Ukrajine koja žive u Zagrebu i koja također nemaju prilike ići na more. Oni ljetuju također u terminima od srpnja do rujna u domovima, odnosno u hostelima Vladimira Nadzora u Crikvenici i u Velom Lošinju. Osim toga, omogućujemo ljetovanje i djeci branitelja, također iz siromašnih obitelji. Njih 65 će putovati na ljetovanje i koristim priliku zapravo pozvati još obitelji i roditelje, pošto upisi još traju, da ako jesu korisnici u našem sustavu socijalne skrbi, da se prijave, odnosno da prijave djecu da iskoriste ovu priliku za ljetovanje. I treba još dodati da u okviru međugradske međunarodne suradnje grada Zagreba u ovim odmaralištima će ljetovati i 20 djece iz Ukrajine. Zanimljivo, ljetovat će i 100 djece koja su pripadnici nacionalne manjine u Srbiji, kao i 10 djece iz Sarajeva. Što nam je posebno bitno je da se zapravo radi jednom velikom sveobuhvatnom programu o 7-dnevnom boravku na moru koji naravno uključuje puni pansion, dakle 3 glavna obroka i međuobrok, pedagošku pratnju, stručnu skrb tijekom cijelog dana, zdravstvenu, 24-satnu zdravstvenu skrb, cijeli niz kulturnih, obrazovnih, edukativnih, rekreativnih aktivnosti. To je zapravo zaista prilika da djeca tih 7 dana uživaju na moru. Mjesta još ima. Dovoljno je javiti se u nadležni gradski ured i vaše dijete, ukoliko udovoljava uvjetima, može ići na more. I
Još nam je ostala vremenska prognoza. U nastavku dana u Zagrebu će biti djelomice sunčano, no i dalje vruće na širem području grada. Moguć je i pljusak s grmljavinom, u noći čak i jače izražen. Vjetar slab do umjeren sjeverni, a temperatura zraka oko 29 celzijevaca, nešto niže navečer i u noći. Bio prognoza i dalje povoljna. Pogledajmo sada i kakva će nam biti srijeda. U Zagrebu djelomice sunčano s promjenjivom naoblakom te nestabilna. Na širem području grada moguća je kiša ili pljuskovi s grmljavinom, osobito u prvom dijelu dana moguće jače izraženi. Vjetar slab do umjeren sjeveroistočni uz nestabilnosti prolazno pojačan. Najniža temperatura od 19 do 21 celzijev stupanj, najviša dnevna između 27 i 29 celzijevih stupnjeva. Na kopnu djelomice sunčano, kiša te izraženi pljuskovi s grmljavinom mogući su već u noći i ujutro u središnjim i istočnim predjelima, a zatim i drugdje. Na Jadranu većinom sunčano, ali ne i posve stabilno, uz najveću vjerojatnost za pljusak na jugu. Vjetar slab do umjeren sjeverni i sjeverozapadni, na udare osobito u Slavoniji prolazno jak. Na moru umjerena bura pod Velebitom s olujnim udarima, poslije podne prolazno i sjeverozapadni vjetar. Najniža temperatura od 16 do 21, na moru od 22 do 28 celzijevih stupnjeva. Najviša dnevna je između 28 i 33 celzijeva stupnja, u gorju malo niža. Biometeorološke prilike bit će najpovoljnije na sjevernom Jadranu, gdje meteoropati i kronični bolesnici ne bi trebali osjećati tegobe uzrokovane vremenom. Zbog nestabilnog vremena i prolaska fronti preko naših krajeva, u istočnoj i gorskoj Hrvatskoj, biometeorološke prilike neće biti sasvim povoljne, dok će razmjerno nepovoljne biti u središnje Hrvatskoj, gdje su moguće i poteškoće sa snom u noći na srijedu. Razmjerno nepovoljno bit će i na južnom Jadranu, gdje visoke temperature zraka tijekom noći mogu kvariti san i noćni odmor. Nestabilnosti u drugom dijelu dana na krajnjem jugu Hrvatske mnogima mogu kvariti raspoloženje. Ljudi osjetljivi na vrijeme mogu se žaliti na manjak energije i koncentracije te umor. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja naših središnjih vijesti. Večernje izdanje možete pogledati u 21 sat i 10 minuta. Stoga i dalje ostanite uz naš program, a mi vam želimo ugodan ostatak dana. Doviđenja.